Babića. Pozdravljam gospodina Mladena Lalića, satnika iz 99. brigade, ovdje sa naše Peščenice, gospođu Vladu Kanajec-Šimić iz Hrvatske matice iseljenika. Pozdravljam i gospodina Dragutina Šatovića, našeg ravnatelja emeritus, kako ga znamo zvati. Posebno pozdravljam naše drage prijatelje iz osnovne škole Vladimira Nazora iz Škabrnje, koje predvodi ravnatelj gospodin Marin Pavičić, koji su danas došli ovdje k nama u gostu. Iznimna mi je čast u ime svih djelatnika i učenika osnovne škole Petra Preradovića i u svoje osobno ime zaželjeti vam dobrodošlicu u našu školu povodom obilježavanja Dana sjećanja na žrtve Vukovara i Škabrnje. Osnovna škola Vladimira Nazora iz Škabrnje i naša škola međusobno su povezane kroz višegodišnji projekt kojeg zajedno realiziramo s ciljem njegovanja zahvalnosti prema svima onima koji su svoj život utkali u neprocjenjivu vrijednost slobode, koju svi mi danas uživamo u lijepoj našoj. Hvala svim našim braniteljima, njihovim obiteljima i svima vama koji ste na bilo koji način osjetili žrtvu darivanja onoga što nam je najdragocjenije, naših voljenih. Ovo hvala treba postati životni projekt zahvalnosti za ono što mi danas uživamo, a to je sloboda. Sloboda koja od nas zahtjeva odgovorno zauzimanje za svakog čovjeka, posebno onoga u potrebi, za osiguravanje osnovnih egzistencijalnih potreba našim obiteljima, koje će biti sigurno utočište naše djeci za njihovo radosno odrastanje, za kvalitetan odgoj i obrazovanje našim mladima. Dragi uzvanici, dok u zajedništvu obilježavamo Dan sjećanja na žrtve Vukovara i Škabrnje, podignimo svoj pogled, uspravno stanimo pred lice povijesti i svijeta i poput sveca naših dana recimo: moja je savjest čista. Savjest nam je čista, neka tako i ostane dok nastavljamo pisati povijest slobodne Hrvatske i slobodnih Hrvata. Još jednom, dobro nam došli. Zaposlenici, poštovana predstavnice Hrvatske matice iseljenika, gospodine Laliću, poštovani predstavniče Gradskog ureda za obrazovanje, kulturu i sport Grada Zagreba, drage učenice i dragi učenici, ovdje sam danas kako bih vas pozdravila sve vas u ime gradonačelnika Grada Zagreba, gospodina Milana Bandića, u ime Gradskog ureda za obrazovanje, kulturu i sport Grada Zagreba, ali i u svoje osobno ime. Poželjela dobrodošlicu vama koji ste došli unatoč budi i oluji iz Škabrnje sretno, u nadi da ćete uživati danas u gradu Zagrebu i da ćete se sretno vratiti svojim kućama, puni dojmova i sjećanja koja ćete zadržati dok ste živi. Čujem da imate krasan program, dakle, Gradski ured se pobrinuo da dobijete gospođu koja će vam stručno vas provesti kroz grad Zagreb, vi ćete u Hrvatskom saboru. Želim zahvaliti ravnatelju i svima koji ste doprinijeli ovoj suradnji koja sjećanje na Škabrnju i Vukovar čine živom. Želim vam svima vama puno uspjeha u daljem radu, u nadi da ćete opet doći, a da će zagrebačka djeca opet stići do Škabrnje. Hvala vam. Vas
mnogi su ostali bez prijatelja i rodbine. Kad je Škabrnja to jutro pala, sreća je u Hrvatskoj u tren nestala. Poginula su mnoga djeca, vojnici i civili, sve su to obični, pošteni ljudi bili. Neprijatelji su ubili nevine ljude, a majke su tugu prekriti tugu. One za sinovima svojim tiho plaču, jer ih neprijatelji mučni plaču. Žalosna djevica Marija, odsječene je glave, i neprijatelji na našim suzama sreću traže. Dok hoda tom slavnom, nezaboravnom cestom, koja samim svojim imenom znači pravost, uhvati me tuga. Nepomično stojim, gledam u pod, te razmišljam o temama koje vjerovatno i sam ne shvaćam. A najčešća mi je misao zašto, čega, čemu sva ta nepravda, samo to želim znati. A utjehu mi pruža misao da me ti ljudi sada gledaju u budućnost. Večer, mračna, tiha, jesmina večer. Vraćam se iz škole i razmišljam, kakva je sada večer u mome selu. Zadnji put kad sam bio u njemu, bilo je vedro, zvijezde su sjale punim sjajem. Mjesec je bio pun i sve se vidjelo kao na dan. Tu ljepotu večernje tišine narušavale su detonacije daljine i plač moje majke i sestre u skloništu. Tata je negdje na bojištu, bori se s neprijateljem. Odjednom puka automobila i dozivanja. Pojavio se tata. U auto, ulazite u auto, vikao je. Brzo smo poslušali i krenuli. Na putu su me zaustavili. Dok je tata razgovarao, bacio sam još jedan pogled pravcom ove sela. Zadnje što sam vidio, bile su 2 kuće u kamenu i gusti crni dim. A visoko na nebu plačić za moje selo. Iz razmišljanja o stvarnost vrati me lopa koju uvezim. Bio sam već pred kućom u kojoj sada živim. Dok sam zvonio na vratima, pogledao u nebo, pred njemu vidi isti oblačić kao nekad u mom selu. Vukovar. To je ime odzvanjalo bolnicom kada smo ušli. To ime ima posebnu vrijednost. Nekima je posljednja riječ koju su čuli. Hodnici su uski i dugački. Tišina posuda. Zašto mi je ništa napisao? Hladno je. Čujem zvuk nekoga koji treba pomoć. Djecu koja zovu majku. Ljude koji traže svoj najmiliji. Ne vidim prozor, a danima čak niti malo svijeta. Mali tračak nade. Tuga, jad, hladnoća. Trnci me prođu svakim ulaskom u drugu prostoriju. Žalostno kupira dušu. Sama pomisao na to što se sve događalo u tim prostorijama prije 2 desetljeća zastrašujuća je. Djeca plaču, krv je posvuda, a odozgor se čuje prasak bombe. Nemir. I odjednom tišina. Slike i lutke ljudi koji su život dali za svoje i tuđe obitelji. Svaka slika ima svoju priču, svoj događaj i svoj tragičan kraj.
Kao da sam bila na mjestu gdje nitko nije znao ko će živjeti, a tko umrijeti. Bilo je tako svaki dan. Odlazili su i dolazili. Neki živi, a neki mrtvi. Postaju sjećanja, postaje bolnica. Baš kao i crveni križ pun rupa od metaka, kao i rupe na srcima onih kojima je stradao sin, otac, suprug. Obuzme me ogromna tuga pri pomisli na svakog umrlog čovjeka koji se borio za jednu malu, ali jako vrijednu zemlju, Hrvatsku. Zašto? Zašto je uništen san milijuna djece? Spavaju sa njeju krune granata, njima je uništen san. Majke i bude, vješte u sklonište, san su uništeni zločesto. Ljudi koji nemaju djece, ljudi koji ne poznaju Boga. Mrak, tišina, moji prvi dojmovi hangara na Ovčari. Ulaskom u hangar osjećate patnju stotine nevinih, mučenih ljudskih duša. Te duše kao da su i dalje tamo, kao da ih način njihove smrti zauvijek veže za to mjesto. Pitam se kako su se osjećali ti ljudi, znajući da više nikada neće vidjeti svoje vode, pročitati novine ili jednostavno uživati u životu. Najmlađa žrtva Ovčare imala je tek 16 godina. Njegovu mladost su ukrali i zatrli mu život i prije nego što je počeo. Bio je samo malo stariji od nas. Danas bi imao 42 godine, a on je ipak slika na zidu, uspomena u duši, svijeća u domu njegovih bližnjih. Sve te žrtve bili su nečiji očevi, muževi, sinovi, braća, pa čak i jedna buduća majka. Pitam se kakva to osoba može ubiti nerođeno dijete, koje u potpunosti ne vidi, uništiti život koji još nije ni započeo. Majka nikada nije vidjela svoje dijete, nije ga poljubila, nije ga pomirisala. Taj novi život je od ovoga svijeta jedino osjetio surovost njegovog metka, kojih je oboje uspio. Postoji li lijek koji će vratiti njihovim bližnjima vjeru u bolje sutra, vjeru u ljude. Pišem ove riječi kako bih pronašao pravdu za sve te nevine žrtve, jer želim vjerovati da su na nekom boljem mjestu od ovog surovog svijeta. Neka ih čuva Bog. Moja Škabrnja proživjela je sve i strašno. Baka mi često priča kako su bacane bombe, kako su nas gazili tenkovima, ubijali puškama nevine ljude i veselili se svoje nedjelje. Tu večer moja baka, kao i mnoge žene naše drage Škabrnje, uzela je sve što je stane pod mišicu jedne ruke, a drugom je hrabro vodila sina i kćer, moleći za živote svoje nevine djece i život svoje još nerođene bebe. Teškim srcem napuštala je svoju Škabrnju, ostavljajući za sobom muža, brata, sestre, obitelj. Baka je svaki dan slušala vijesti o svojoj Škabrnji. Nakon pada Škabrnje morala je poslati i sina natrag, kako bi on pomogao ocu. Naravno, ima se baka bojala, ali molila je Boga da bdije nad njima i da ih sačuva od zla. Njihovo najveće oružje bila je krunnica. Uz pomoć Boga i krunice oko vrata dobivena je slobodna Hrvatska. A ja se danas ponosim svojom Škabrnjom i volim ju takvu kakva jest.
svoj život. Nisu imali izbora. Nisu mogli nastaviti živjeti jer im je netko drugi uzeo to pravo. Pravo na starenje svojim osobama, smijeh, veselje, zabavlje. Jad i tuga, osjećaj su koji kipe u mene. Zašto nekome uzeti osmijeh? Zašto nekome uzeti obitelj? Zašto nekome uzeti budućnost? Ne razumijem. Zašto nekome činiti bol? Zašto izazvati nečiju tugu? Zašto? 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 Nikada više. Prije 26 godina ušli su u moje mjesto ljudi koji su donijeli bol i žalost. Nadvili su se nad moju škabrnju kao sjenu. Rušili su pred sobom sve. Gazili su ljubav, osjećaj. Gasili su djetetov plač i smijeh. I sada, nakon mnogo godina, osjećam bol svojih prijatelja i predaka. Bol mojih bližnjih još je duboka. Kako se bliži taj dan, tako zrak postaje gušći, teži. Ljudi hvataju dah, ne mogu disati. Opet se vraćaju utvore. Naši ljudi opet čuju pucnjeve pred vratima maltretiranja i prijetnje. Rakete nad svojim škabrnskim nebom. Opet ostaju sami, u mraku, bez ijedne ruke spasa. Opet se vraća isto pitanje. Ono vječno zašto zvoni u mislima. Otkud tolika mržnja u ljudima? Čime je izazvana? Ko nam učini zlotinu? Kažu, to biješe dušmani i uzeše mnoge živote. Stare, mlade, a svima koji za njima ostadoše, oduzeše pravo na život. Pravo na odrastanje uz oca i majku, sestru i brata. Da, to su bili dušmani. Oduzeli su živote, ali nisu izbrisali patnju, bol, jecaj, tišinu koja je u stvari. I danas vidim oči uprte u one nevidljive putove, poglede koji utjehu traže. Oprost. Možemo li pružiti oprost nastao na suzama žena i majki, koje su živjele 5 godina u strahu za svoje muže, svoje sinove, moleći za svoju djecu. Oprost je taj koji ucrtava novi put, novi život ga stvara, nova duša ga daje, a danas novo srce živi, kuca u svojoj domovini. Došao je završetak. Spomen na žrtve pada grada Vukovara. Nakon prvih nekoliko koraka na memorijalnom groblju čula se samo tišina. Svakim korakom sve više i više. U jednom trenutku počela sam razmišljati o tome koliko je ljudi, čak i onih koji su tek zakoračili u život, žrtvovano za nas, za naše domove i slobodu. Stoga se grad heroj nikada neće zaboraviti i ponos kao vječni plamen nikad se neće ugasiti. Taj križ moj ponos je i moja radost. Vukovarski vodotovar velik i značajan simbol Vukovara. Svaki put kada bi zastava za njega mala, hrvatski branitelji postavljali novu, jer zastava je vodotovar. Kako uporni i neslučeni, davali su ljudima nadu i hrabrost. I u vreme rata i danas vodotovare znači slobodu. I u svojih ljudi se mogu osvojati slobodno. Višnji nam Bog je do. Uzroče istini od naše sve slave, ure su jedini od ove Dubrave. Sva sveta, sva zlata, svi ljudski životi ne mogu biti plata koje čistoj ljepoti.
Obraza za one koji su sve dali za slobodu. Moju slobodu, ali i za slobodu svakog čovjeka koji udiše ovaj hrvatski zrak. Zrak krvlju nevinih pročišćen. Zrak ustasima trpećih zasjećan. Zato sloboda nema cijene. Zato je ovo hrvatsko tome procjenjivo. Upravo kao i neprocjenjivo strpljenja i za slobodu položenih života, muževa i očeva, žena i majki, sinova i kćeri. Gospodine, ti koji si nam po svojoj muci i smrti pokazao ljubav koja ide do darivanja vlastitog života, nauči nas više cijeniti ovo darovano vrijeme slobode. Pomozi nam da svoj život proživimo čineći dobro, da svoje darove i sposobnosti iskoristimo za izgrađivanje boljeg svijeta, svijeta mira i ljubavi, svijeta u kojem će osmijeh krašavati lice čovjeka. Gospodine, u nama trajno podržavaj vjeru i nadu da ljubav koja ide do darivanja vlastitog života na kraju ostane